Evo nas u Croacias Totales Radio Sat u direktnom vezi sa Hrvatskom imamo telefonski razgovor sa gospođom profesoricom Ljerkom Galić. Dobra večer, gospođa Ljerka. Ovdje je Jasminka, Veronika i Stela. Dobra večer svima u Argentini iz jedne tople i sunčane Hrvatske Kroacije. Puno vam hvala. Znamo da ste vi voditeljica projekta Muzeja hrvatskog iseljeništva i htjeli bi znati koji su ciljevi tog projekta. Naša matica koja ove godine slavi 60 godina od osnutka Matice iseljenika je prije Drugog svjetskog rata imala jedan projekt koji se zvao Muzej hrvatskog iseljeništva. Kako naše hrvatsko iseljeništvo je i jako brojno i jako staro, dakle ne samo da je 150 godina, da je leži i ide u 19. stoljeće, nego još i puno ranije, kao što je i europsko iseljeništvo recimo Portugala i Španjolske, tako i Hrvatska ima jako puno mjesta na svijetu u kojima se nalaze Hrvati i to već nekoliko generacija. Tako da i u našoj novoj Hrvatskoj državi koju smo toliko dugo čekali i za koju su se zbilja dugo borili, treba novim generacijama ispričati kako je izgleda priča o hrvatskom iseljeništvu. Aha. I zato je već pred više od 70 godina u Hrvatskoj postojao muzej koji je imao svoju temu iseljeništvo, međutim nikada oficijelno zapravo nije dugo trajao i tako da u zadnjih 10 godina postoji ideja da se napravi jedan muzej gdje bi mogli hrvatski iseljenici i njihove generacije prije i poslije naučiti nešto o svojoj prošlosti i tako da zapravo svi radimo na ideji o muzeju iseljeništva. Eto, to je to. Nemamo još zgradu, nemamo još puno konkretnih detalja, ali ideja postoji i zapravo uvijek ideje koje dolaze i od naših ljudi iz svijeta su nam jako dragocjene. Aha, i jedno pitanje, odgovor dijaspore ispunjuje vaša očekivanja s ovim muzeum? Pa moram reći da zapravo ne. Naime, dosta je specifična stvar sa hrvatskom dijasporom da se razlikuje od zemlje do zemlje. Naime, imamo možda, kako bi se reklo, ne samo vremenski, nego i tematski razlike u hrvatskoj dijaspori. Postoje dijaspora iz 19. stoljeća koja je sa sobom zapravo nosila ekonomske razloge emigracije. Onda imamo kad je cijela Europa zapravo odlazila u Južnu Ameriku i kad se naseljavala i naravno i današnja Argentina, ali i cijela Južna Amerika. Onda imamo taj pravac koji se tiče Amerike srednje i sjeverne i poslije Australije. To je zapravo ta emigracija između dva svjetska rata u prošlom stoljeću
I onda imamo taj treći dio koji se zapravo tiče političke emigracije, a taj je bio u drugoj polovici 20. stoljeća. Tako da u tom slučaju Hrvata je uvijek bilo u sva ta tri razdoblja i sva tri razloga emigracije. Tako da je zato dosta specifična ta situacija, jer svaki, da tako kažemo, emigrantska hrvatska familija ima i svoju osobnu priču i, da kažemo, i tragediju i kako to već je iseljeništvo. Da. Dobro. I mi smo isto čitali da ste bili u Argentini istražujući Ivana Vučetića. Na koji način ste izložili te podatke? Pred 4 godine sam imala priliku zapravo napraviti biografiju o Ivanu Vučetiću, što je meni osobno, ja sam studirala povijest umjetnosti, bilo jedno prekrasno iskustvo, jer moram reći da nažalost u Hrvatskoj, današnjoj Hrvatskoj, Ivan Vučetić je bio potpuno nepoznat. A kad sam došla u Argentinu, onda su ga držali na dlanu kao kap vode, kako se kaže. Da. I svi Argentinci su znali da je to njihov argentinski Hrvat koji je došao iz Hrvatske. On je rođen na otoku Hvaru, dakle u Dalmaciji. On je rođen u doba Austro-Ugarske, prema tome država koje više nema. On je rođen davno kao najstariji sin, 11 djece ih je bilo. Prema tome jedna prekrasna životna priča koja je zapravo povezala tu našu Hrvatsku sa cijelim svijetom, jer u to doba se masovno išlo u novi svijet. Međutim, za razliku od inače emigranata, Ivan Vučetić je bio jedna persona koji je već u startu bio pismen, koji je govorio talijanski i njemački, koji je bio visoko obrazovan i uopće upoznati se s Ivanom Vučetićem za mene osobno je bila jedna velika čast i bilo je jedno prekrasno iskustvo i uopće mislim, kao živjeti u njegovo doba, mislim, zbilja je bilo prekrasno. Dobro. Kako čujete, Croacia Totales Radio Sat vode 3 ženske i nećemo izgubiti priliku da pohvalimo vašu haljinu prigodi 150 godišnjice rođenja Ivana Vučetića. Da, je bila, mi smo vidjeli slike, jel da, jako lijepa haljina i možete nam kazati ko vam je to napravio? Da, baš lijepo kako ste to rekli. Naime, kad smo radili taj projekt, onda je moja želja bila da se u projekt uključe ne samo pametni stručnjaci, učenjaci i oni jako strogi, nego i ljudi koji na svoj način isto mogu u tom Vučetićevom zapravo izumu otiska prsta napraviti jedan svoj osobni pogled na svijet, jer ono što je Ivan Vučetić zapravo svijetu i cijeloj civilizaciji čovječanstvu ostavio, to svoje otkriće otiska prsta, da nema na svijetu jednakoga bića, jednake jedinke, nego da smo takvi individualci koji zapravo moramo se vidjeti i poštovati. Tako je zapravo jedan student kojemu sam ja tu ideju zapravo ispričala, jedan student koji je u Zagrebu završio grafički dizajn. On je napravio jednu haljinu na kojoj je napravio otisak prsta
sa vrlo atraktivnim potpisom Ivana Vučetića, ali zapravo stilski iz haljine je bila kao da podsjeća na godinu 1891. Kad je Ivan Vučetić riješio onaj svoj čuveni slučaj Rojas, kad je riješio ono stravično ubojstvo majke Franciske Rojas, koja je umorila svoju djecu. Tako da zapravo ta Vučetićeva ideja je i puno dublja, te naše individualnosti, da možemo jedni drugima biti primjer u životu i suživotu. Jesmo jednaki, a nikada nismo identični. Mislim da je to bilo toliko impresivno da taj student je u tomu vidio i ovakvu jednu atraktivnu ideju i mislim da je to bilo zbilja jako efektno i taj kostim danas se nalazi u prostorijama Matice iseljenika na jednoj pupi, na jednoj lutki za uspomenu na naš projekt Vučetić. Dobro, gospođa Ljerka, puno vam hvala na ovom razgovoru i za nas je uvijek velika čast imati vezu s Hrvatskom i tako smo daleko i lijepo je nam je spojiti se s vama, tako da smo vam jako zahvalne što ste pristali pričati malo s nama. Puno hvala svima, pozdravite nam onaj drugi dio svijeta i prekrasni je osjećaj znati da vam se samo čini da ste daleko, a da smo u srcu i da nam je Hrvatska uvijek blizu i uvijek u srcu. Hvala svima i do sljedeće prilike. Doviđenja, veliki pozdrav. Hvala. Doviđenja, puno hvala. Doviđenja.